U desnom dijelu prozora vidimo rezultat koji ćemo danas dobiti. Krećemo s eksperimentima, znači pokušavamo razmisliti koji lik se nalazi u pozadini ovog kompleksnog lika. Krećemo sa komandom circle i stavit ćemo ulazni podatak 98. Znači ulazni parametar, ulazni podatak je 98, 98 je radijus kružnice. Logo kornjače se nalazi u sredini, u centru kružnice i kružnica je radijusa ili polumjera 98. Sad bih htjeli izraditi još jednu kružnicu koja se nalazi točno sa svojim centrom sjeverno od home pozicije od trenutačne pozicije kornjače i centar je točka oko koje će se izraditi ili nacrtati nova kružnica. Nova kružnica će biti manjeg radijusa, međutim prije toga moramo kornjaču pomaknuti iz središta prema ovoj točki, a da ne crta. Prema tome moramo napisati P up ili P u i nakon toka D 98 e na kraju pen down kako bi nakon toga kornjača i crtala. Kad stisnemo Enter ili izvrši, kornjača se pomiče na željenu točku. To je novi centar. Sada ćemo, rekli smo, izraditi kružnicu koja će biti 45 polumjera, ne trebamo ponovo pisati, već možemo iskoristiti svojstvo komandara. klikom na jednu liniju koju smo već napisali, dobijemo sve što se nalazi, sve komande koje se nalaze u toj liniji. I naravno promijenit ćemo samo 45. Kliknemo izvrši ili enter, dobili smo novu kružnicu. Sad ćemo se pomaknuti opet na isti način kao prije, iz centra ove kružnice na sjevernu točku. Znači moramo opet kliknemo na komandnu liniju koju smo već ispisali i promijenimo podatak ulazni na 45. Tisnemo Enter. Sada ćemo naravno opet kružnicu. Ovaj put ćemo staviti kružnicu od 25. Znači 25 stisnemo ili pritisnemo tipku Enter. Opet ćemo se pomaknuti klikom na liniju koju smo već napisali, pomaknuta, ali ovaj put naravno 25, jer ovdje je zadnji bilo 25. 25, Enter. I na kraju ćemo izraditi kružnicu od samo 5. Znači Circle 5. Ovo je novi lik koji se nalazi u pozadini ili koji je osnova za izgraditi ovu kompleksnu rozetu. Što sad činimo kako bismo mogli rozetu izraditi? Vidimo da je vjerojatno po ovoj ovdje zadnjoj kružnici da je svaki novi lik koji je osnovi pomaknut ili zakrenut u prostoru za određeni stupanj. Pa prema tome moramo isp trenutačne pozicije kornjače doći ponovo u sredinu. To bi, za to bismo mogli iskoristiti komandu home, međutim to nije dobra odluka jer home komanda vraća kornjaču u sredinu ekrana ili papira i zakreće je uvijek prema sjeveru. Znači ne home jer onda ne bismo mogli ostvariti pomak koji ide kontinuirano da bi se stvorila složena rozeta. Što činimo? Moramo zapravo opet napisati pen up i pomaknuti kornjač iz ove pozicije u centru, računajući koliko radijus mo, radijusa smo mi zapravo imali. Prema tome pen up, back i ako zbrojimo sve što smo do sada išli naprijed, svaki fd ili zbrojimo sve radijuse, na kraju dobijemo 168 i spustimo olovku ili pero dolje. Time smo dobili završetak osnovnog lika. Znači, nakon ovoga kreće opet ista priča, pri tome ćemo se okrenuti za RT10. RT10. I ako bismo stisnuli Enter, konja će, bi se okrenula za 10 stupnjeva, mi bismo morali ponoviti sve ove komande koje smo već koristili. Kad završimo to, opet bismo je zakrenuli za RT10. Znači imamo prvo ovaj lik, pa ovaj, pa ovaj i tako dalje. To bi bilo dosta posla i dosta prepisivanja i dosta klikanja. Rješenje za ovaj problem je izrada potpuno nove procedure koja radi upravo ovo što vidimo na zaslonu, znači u komanderu. Kako radimo nove procedure? Idemo na uredi sve i dobijemo, nakon toga ćemo dobiti editor kojeg uređivač teksta kojeg možemo promijeniti u veličinu koja, koja nam odgovara. U editoru se nalazi uvijek, kad, je, kad prvi put otvorimo editor, uvijek rezervirana riječ tu i rezervirana riječ end. Ovo je zapravo početak i završetak definicije nove procedure. Međutim, svaka procedura mora imati svoje ime. Mi ćemo dati ime našoj proceduri Grinch. Znači, iza rezervirane riječi tu dolazi razmak i upisujemo novi naziv ili novu proceduru, njezino ime. Nakon toga slijedi definicija procedure ili ispis svih onih komandi koje će rezultirati na kraju izgledom ovakvog lika na zaslonu. Moramo razmišljati da to bude univerzalna procedura i da ne ovisi o trenutačnom usmjerenju kornjačine glave. Kako ćemo sada definirati? Jasno je da smo izradili sve ove ovaj lik uporabom svih ovih komandi. Ne trebamo ponovo prepisivati, nego ćemo izabrati ili označiti sve komande koje smo koristili pri ovom poslu i kopirati u međuspremnik. Znači ili kopiraj ili tipkovničkom kraticom Ctrl C. Kad smo to učinili, ulazimo u editor i zaljepimo ili koristimo tipkovničku kraticu Ctrl V. Zalijepimo naš, našu novu proceduru. Naša nova procedura obavezno mora biti između rezervirane riječi tu i end. Ukoliko pišemo novu dodatnu proceduru, ona mora uvijek ići iza end prethodne procedure. Znači ponovo počnimo tu, ispisujemo što će ta procedura raditi na kraju end. U editoru može biti puno procedura. Međutim, svaki put kad definiramo proceduru, moramo izaći van kako bi logo zapamtio proceduru koju smo ili kako bi tu proceduru uvrstio među sve ostale primitivne procedure. Znači, spremi i izlaz. Mi imamo sada gotovu našu proceduru koja se zove Grinch. Sad nam ovo ništa ne treba više. Možemo izbrisati ekran i izbrisati komandar sa T komandom, znači s i TT. Kako ćemo pozvati proceduru na izvođenje? Tako da napišemo njezino ime, Grinch. Kao što vidite, nakon Grinča je odmah kornjača se vratila u sredinu ekrana. Ako sada napišemo rt10 i ponovimo Grinch, poziv na proceduru Grinch, dobijemo sljedeći, sljedeću sljedeći uzorak, mustru kod ovog našeg kompleksnog lika rozete. Ako to nastavljamo dalje raditi, malo po malo gradimo naš lik. Međutim, naravno, kao što uvijek nastojimo optimizirati, nećemo to tako raditi, nego ćemo napisati ovu komandu u komander. Dakle, krenut ćemo sad s, možemo i pritisnuti enter, ali idemo krenuti sa s i RPAT, to jest repeat, to repeat. 36 i sada u uglatim zagradama upisujemo poziv na proceduru koja radi, koja izrađuje praktički onaj osnovni lik iz koga će se složena rozeta formirati na kraju. I nakon grinča, rt, 10. Ako smo sve točno napisali, pritisnemo izvrši i dobit ćemo ono što smo htjeli dobiti.